S velikim problemima, a malim rješenjima, sav naš put je jedno raspoloženje povijesti. Prebrođene krize su dobar učitelj. Kraj svake ruže trn se nalazi, lijepo miriše, ali zna da zaboli. Pa bol je otac, a ljubav majka mudrosti. Kad se vrata otvoriše, u osvjetljen prostor vjere sam kročio, prostor intimne svečanosti, jednostavne jasnosti i čestog zbunjivanja. Ako si pametan, kad uđeš bit ćeš oprezan. Iako nam je dat dio znanja, osjeća se da je mustra po kojoj sve ovo stvoreno savršena. Prostor vjere oslobađa čovjeka, a uvećava mu odgovornost. Jer mora i insan da se odredi kad sve stvoreno slavi hvalom svoga gospodara. U duši su najžešća ratišta. Bitka da se povrati onaj izgubljeni veliki mir. Silna se vojska u nama sukobi. Ona koja zlu navodi i ona koja samu sebe kori. Kad istinski nutrinu svoju zalistam, tražeći porijeklo, progledat ću nekad novim okom i prepoznati dobrog čovjeka na ovim nemirnim ulicama. I bit ću pjevač bez glasa onih mirnih pejzaža kog okružuje i čuva Božja straža, koju niko ne vidi. Pred licem njegovim, kada bude kuća moja, to će se zvati pobjeda.